U organizaciji Hrvatske matice iseljenika izložba Dječji dom Sveta Ana Vinkovci otvorena je 6. rujna u Hrvatskoj matici iseljenika u Zagrebu. Ideja je došla iz muzeja, Gradskog muzeja Vinkovci, Krešimira Marića, našeg dugogodišnjeg suradnika. Šta to znači dugogodišnji suradnik? To znači da kako Hrvatska matica iseljenika, njezin je zadatak biti most između domovinske iseljene Hrvatske i tako i u kulturi. To znači da između ostalih naših djelatnosti mi predstavljamo slikare hrvatskog porijekla koji djeluju izvan Hrvatske. I to ne znači da ih predstavljamo samo u Zagrebu. Moja intencija i intencija naše kuće je da ih prošećemo, kako bi se reklo, i predstavimo čitavoj Hrvatskoj. Dječji dom Sveta Ana Vinkovci u svojim pedagoškim programima već 20 godina baštini likovnu radionicu kroz koju je prošlo oko 180 umjetnika iz Vinkovaca, Vukovarsko-srijemske županije, cijele Republike Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Ukrajine, Slovenije i Italije. Naš dom je ukrašen kompletno, svi zidovi doma, pa čak i njihove dječje sobe su ukrašene zidovima, jer posjedujemo opus od oko 1500 slika, jer 20 godina je zaista dugačak period. Nakon 20 godina u suradnji sa stručnicima Gradskog muzeja Vinkovci te akademskim slikarom Ivanom Križancem kao selektorom radova složena je reprezentativna izložba s najkvalitetnijim radovima i prepoznatljivim autorima koja se sastoji od 74 umjetnine. Vinkovci su grad ne samo tradicije arheoloških starih nalaza, Vinkovci su i grad likovnih umjetnika. Kao nigdje, ja vjerujem, u Hrvatskoj imamo preko 50 umjetnika koji žive i rade u gradu, od toga 35 akademski obrazovani. I ta likovna scena je ogromna, jaka, snažna, ima jednostavnu potrebu da izlazi van, da pršti, tako da ju ne želimo zatvarati ni u muzejske depoje, ni po kancelarijama, nego jednostavno pokazati svijetu. Jedan od umjetnika koji je prepoznao ovu inicijativu kao vrijednu i plemenitu mogao je biti s nama na samom otvorenju izložbe. Kazao nam je kako njegova suradnja sa Dječjim domom Sveta Ana Vinkovci traje punih 7 godina. Dječji svijet i nas odrasli, to je spoj zapravo odličan. Mladi ljudi, skroz mladi i mi malo stariji, i onda nudimo im naš program, naše stvari, naš svijet. Ima tu akademaca, neakademaca i tako dalje, a najvažnije je da je to spoj tih mladih školaraca koji su zapravo štićenici toga doma. Izložba umjetničkih radova Dječjeg doma Sveta Ana Vinkovci bit će otvorena do 30. rujna 2016. godine.